U noći oko 3:30 nazvao me šogor Željko i rekao mi da je Ivana preminula, zaspala i više se nije probudila. Kroz suze nam priča Katarina Tobijaš, šogorica preminule Ivane Tobijaš. Ivana je postala poznata nakon što je 14. lipnja 2010. rodila najveću bebu u Hrvatskoj, sina teškog 6280 grama i dugačkog 56 cm. Sa srčanim problemima borila se godinama, a njezina smrt duboko je uzdrmala njezine sinove i supruga. Suprug Željko sada sam mora brinuti o maloljetnim sinovima i plaćati kredit, ali njegova plaća nije dovoljna za to. Svi koji želite pomoći možete uplatiti donaciju na račun koji vidite na ekranu. Najmanje nam je u interesu da cijene idu gore jer prodaja pada. U prvih 15 dana je rasla jer su ljudi u trgovinama mijenjali kune, kaže Martin Evačić, šef udruge trgovina pri HUP-u, i dodaje da nisu krivi samo trgovci nego i dobavljači. Vlada od trgovaca traži da dostavljaju liste cijena određenih proizvoda svaka 2 tjedna kako bi kupci mogli vidjeti promjene. Očekuje se i novi korak teleoperatera, a pitanje je hoće li poskupjeti kad bude objavljeno kolika je godišnja inflacija u 2022. Državni zavod za statistiku objavio je godišnju stopu inflacije, ona je visokih 13,1%. Dominik Livaković posjetio je Franju Kalfića u KBC u Zagreb. On je prvo dijete u Hrvatskoj s transplantiranim plućima. Svako dijete zaslužuje biti zdravo. Nadam se da će Franju i u buduće biti naš vjerni navijač, rekao je Livaković. Franjin 12. rođendan je ovaj četvrtak, a Livaković mu je poklonio reprezentativni dres.